Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Najsretniji dani u julu, prema astrolozima. Obratite pažnju na ovih 6 datuma. Jul je dinamičan mjesec u kome će biti dosta izazova, no postoje i dani snage. Astrolozi su otkrili koji su dani u mjesecu julu za nas mogu biti najuspješniji i zašto. Pokušajte se sjetiti ovih datuma ili je zapišite kako biste znali kada biste trebali biti najaktivniji. Sedmi jul. Datum ogledala. Datum ogledala 7.7. bit će pod kontrolom broja 7. Ovo je broj čiste sreće, univerzalan je i ne pomaže nam samo u jednoj stvari. Najvjerovatnije će se u životu svakog od nas pojaviti nešto ugodno, nova osoba, nova želja. Na ovaj dan možete očekivati i talas dobrog raspoloženja, jačanje vjere u sebe. Na ovaj dan će prosperirati osobe koje ništa ne rizikuju uzalud. Deseti juli. Opozicija Merkura i Plutona. Opozicija ove dvije planete je vrlo jaka 10. jula i bit će dan komunikacije, flerta, romantike, ali i uspješne kreativne i poslovne saradnje. S velikom vjerovatnoću, ljudi će ovaj dan biti vrlo produktivni i spremni za početak dijaloga. Ako imate neprijatelje s kojim želite se pomiriti, učinite prvi korak. Ovo će svakako biti dobro rješenje. Čak i ako vam se ne bude uzvraćalo, to će svejedno smanjiti stepen negativnosti i pomoći vam da udahnete. Uđete u pregovore. Jedanaesti juli. Merkur ulazi u lava. Prolazak Merkura kroz znak lava vrlo je povoljno vrijeme za one koji žele potrošiti dio svog novca i vremena na zabavu i dobivanje svjetlih emocija. Mnogi od nas moći će značajno uspjeti u ljubavnoj sferi, kao i pronaći priliku da uspješno ulože svoj novac, na primjeru nekretnine. 11. jul je dan moći na koji treba izvršiti planirane kupnje. Juli, opozicija Mars-Saturn. Mars i Saturn ovog dana bit će u stabilnom i povoljnom aspektu opoziciji. Oni će se nalaziti na suprotnim stranama Zemlje, što će izazvati snažan talas pozitivne energije. Pojavit će se motivacija, inspiracija, nove težnje i pozitiva. Život većine nas promijenit će se nabolje, jer će se mentalno stanje znatno poboljšati. Juli. Opozicija Sunca i Plutona. Ovo je vrlo zanimljiv događaj sa stajališta astrologije. Stručnjaci napominju da će ovaj dan proteći u znaku pozitivne energije i dobrog raspoloženja. Sunce i Pluton pomoći će ljudima da se oslobode ograničenosti, depresivnih misli i sumnji. Ovaj aspekt će povoljno djelovati na naše samopouzdanje. Jul. Merkur ulazi u Djevicu. Merkur u Djevici ostaće do 4. oktobra u jednom od za sebe najboljih znakova. Tamo se osjeća jednostavno sjajno. Ovo će biti najbolje vrijeme za ovu planetu i za naše financijske poslove, komunikaciju i kreativnost. Što se tiče dana 28. jula, to će biti financijski dan snage. 28. možete i čak trebate više raditi, tražiti nove prilike i sticati nova znanja. Želimo vam uspješan i vedar mjesec, ugodne emocije i pobjede na svim sferama života. Atma.hr, obrada Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.